Tema današnje tiskovne konferencije je Marš za bolju Hrvatsku. Radi se o inicijativi Ovršnog ustanka i političke stranke Slobodna Hrvatska, koja zapravo je u skladu i sa mojim političkim ciljevima. Sa moje lijeve strane je gospodin Kristijan Rogina, on je supredsjednik stranke Slobodna Hrvatska, sa desne strane je gospodin Galović, predstavnik inicijative Ovršni ustanak. Jedni od tih zajedničkih ciljeva o kojima će se protestirati na prosvjedu biti će i za Hrvatsku u kojoj neće postati blokade računa građana ili kvarenja ovršenih građana, za Hrvatsku koje je ukinuto dužničko ropstvo, za Hrvatsku koje neće biti dozvoljen uzgoj i prodaja GMO hrane, za Hrvatsku efikasnog i nekorumpiranog pravosuđa, za Hrvatsku kvalitetnog zdravstva iz kojeg ne bježe liječnici i medicinske sestre, za novi teritorijalni ustroj Hrvatske s puno manje teritorijalnih jedinica, za Hrvatsku iz koje mladi ne bježe i gdje se rađa više djece, za Hrvatsku pristojnih plaća i mirovina, visoke zaposlenosti i dostojanstvene starosti, za Hrvatsku obnovljivih izvora energije i za Hrvatsku kojom ne vladaju primjeri kakvi su sada na vlasti. Znači, inicijativa u ime inicijative Ovršni ustanak, mi ćemo se pridružiti maršu. Maršu u subotu i pozivam sve da nas podrže. Razlog, još jedan zbog kojeg smo ovdje, naime, želimo kazati još jedan put da je problem Agrokor sada ponovo centralni problem i da mi to nećemo skršenih ruku gledati. Ponovo je problem ovršenih i blokiranih građana stavljen u drugi plan. Kao toliko puta do sada, mi znamo da se to radi namjerno i svjesni smo toga. Naime, smatramo da je radna skupina koja trenutno radi na novom ovršnom zakonu, zapravo iza nje se krije novi Borg 2. I to puno jači od ovog Borga za Agrokor. Naime, radi se o 23 ljudi koji svjesno šire agendu zaduži, razkući i sebi.